Poštovani gledatelji, dobar večer vam u vijestima Dubrovačke televizije. Evo što smo za danas izdvojili. Građani komentiraju novi zakon o mirovinskom osiguranju. Od 2030. u mirovinu sa 67 godina starosti. U Gradskoj turističkoj zajednici zbrojili rezultate iz 2013. godine. Što vlasnicima automobila donosi registar neplaćenih novčanih prekršajnih kazni. Prema novom zakonu o mirovinskom osiguranju koji je stupio na snagu, nakon 2030. godine produžit će se dobna granica za odlazak u mirovinu sa 65 na 67 godina starosti i to svake godine za po 3 mjeseca kako bi se prijelazno razdoblje završilo 2038. godine. Dubrovčani ovim zakonskim promjenama nisu pretjerano oduševljeni. Umirovljenici bi prema novom zakonu o mirovinskom osiguranju kraće uživali mirovinu jer bi po njemu morali raditi do 67. godine. Vlada se na takav potez odlučila kako bi napokon stala na kraj gospodarski neodrživom sistemu zemlje, u kojem je odnos zaposlenih i umirovljenika 1,23:1. Ipak takva odluka nije naišla na odobrenje mnogih Dubrovčana. Mislim da to nije dobro. Jer jedan vozač koji vozi autobus sa 67 godina, on ugrožava život sebi i ljudima u autobusu, tako? A nije dobro. Ne bi ja to nisam za to. Nije dobro iz više razloga. Treba mlađi ljudi da se zapošljavaju, a osim toga, znate kako je situacija, pa ne mogu ljudi tako raditi do 67 godina. To je mnogo, previše. To nije dobro. Treba smanjiti na 60, da mladi ljudi imaju zapošljenja. Ja mislim da ne dočeka. I ovo je puno bilo ono najbolje kako je bilo prije. Bar od 60, pa možda će ko dočeka da malo uživa, ali sad pa mogu da rade šta hoće, kako i rade. Pa ja mislim da je puno 67. Trebalo bi biti sa 65, ako već moramo raditi do tada. Ja sam morala, nažalost, u prijevremenu sa 35 godina staža, ali tolika je da vam bolje ne govorim koliko. Nije dobro gledati samo na financijske uštede, kažu Dubrovčani, već i na životni vijek čovjeka i njegovo dostojanstveno umirovljenje. Povećat će se drvna industrija, sa posla fino na Baninu, ovo je dobro. Mislim da bi trebalo to puno ranije, da bude ta dobna granica 60-63. A druga je stvar, sad što je vreća prazna, što su opljačkali, pa nemaju iz čega namiri sve. Novim zakonom vlada potiče duži rad te omogućava korištenje starosne mirovine uz rad s nepunim radnim vremenom, odnosno pola radnog vremena i na taj način nagrađuje dulji ostanak u svijetu rada. U turističkoj zajednici grada Dubrovnika zbrojili su rezultate u 2013. godini u kojoj, kako ističu, Dubrovnik zabilježio rekordne turističke rezultate u svim vidovima smještaja. Naime, u protekloj godini u Dubrovniku ostvareno 768.460 dolazaka turista ili 10% više nego godinu prije. U 2013. ostvareno je 2,8 milijuna noćenja, što je 9% više u odnosu na godinu prije. Turisti su mahom odsjedali u nekom od 45 dubrovačkih hotela. Odlične rezultate u broju ostvarenih noćenja zabilježio i privatni smještaj. Među turistima i dalje su najbrojniji oni iz Velike Britanije, Francuske, Njemačke i SAD-a. I dok se u turističkoj zajednici grada hvale rekordnim turističkim brojkama, one, unatoč dobre zaradi, nisu dovoljne obrtnicima čiji su poslovni prostori u kojima rade mahom u privatnom vlasništvu. Naime, cijene najmova prostora u Dubrovniku su iznimno skupe. Iako se do njih teško dolazi, cijene najma prostora u vlasništvu grada obrtnicima su znatno povoljnije, pa i gradonačelnik Andro Vlahušić ne namjerava smanjivati. Nakon što je vlasnica tradicionalnog klobučarskog obrta Ronki nedavno zatvorila svoj obrt i ostali bi obrtnici radi velikih najamnina mogli ubrzo staviti ključ u bravu. I jedan od njih je Čun Dedaj koji već 15 godina ima svoj obrt unutar gradskih mira, ali očito će i on uskoro svoju sudbinu morati tražiti na nekom drugom mjestu. Potražit ću unutar grada, prvo unutar zidina, jer sam potreban u gradu, jedini koji radi popravke i te stvari. Ako ne nađe unutar zidina, onda ide vanka. Cijene najma su, ističe dede, iznimno velika, a zarada je svake godine sve manja. Oko 13-14 tisuća kuna je bilo do sad. Ali po ovom novom, što bi i da sam išao produžiti, ne bi bilo sigurno ispod 20. Što je previše. Koliko 100 eura kvadrat se prodaje, pa, odnosno iznajmljuje. U ovim kriznim vremenima, istaknuje dede, vrlo je teško opstati. Teško i zbog krize i zbog svega,
sve manje para, a najmo ide gore, isto kao i porez i ove druge stvari, tako da gotovo nemoguće opstati. Kada je u pitanju najamnina, obrtnici u gradskim prostorima u nešto su povoljnijem položaju, prvenstveno zbog nižih cijena najmova. No neki od njih znali su se tužiti i tražiti njihovo smanjenje. Gradonačelnik Andro Vlahušić smatra kako su cijene najmova gradskih prostora primjerene, dakle ni skupe ni jeftine, pa ih po uzoru na svog zagrebačkog kolegu Milana Bandića nema namjeru smanjivati. Nema smanjivanja cijena najma, one ostaju otprilike iste. Nažalost, mi nemamo uopće tih obrta koji traže, čak i u povijesnoj jezgri, koji traže, povremeno tražimo postolara i neko drugo, vrlo, vrlo teško pronalazimo ljude koji se bave tim obrtima. Da cijene najmova privatnih prostora u Dubrovniku skaču u nebo, mišljenja su i građani. 80 tisuća neki prostori. Tak, strašno. Nije red. Izumiru obrtnici, u stvari izumrli su. Zbog visokih najmova u povijesnoj jezgri je sve manje dubrovačkih obrtnika i poduzetnika, a u trgovinama je sve više suvenira, a sve manje onih drugih za život potrebnih artikala. Župa Nikola Dobroslavić i direktorica Regionalne razvojne agencije Dunea Melanija Milić održali su radni sastanak oko provedbe 4 međunarodna projekta iz programa IPA Adriatic, za koje će županije s fondova EU dobiti oko 13,5 milijuna kuna. Za projekt održivo turističko upravljanje Jadranskom baštinom županija će dobiti 3,46 milijuna kuna, od čega će 2,27 milijuna kuna uložiti u formiranje Centra za selektivne oblike turizma u dolini Neretve. U projektu Holistik, koji je vezan uz kompletnu jadransku protupožarnu šumsku zaštitu, županija će dobiti nešto više od 3 milijuna kuna, od čega će se 1.200.000 kuna uložiti u nabavku opreme. Za provedbu projekta Morska veza Europa-Jadran županiji osigurano 2,5 milijuna kuna za izgradnju putničkog terminala na Komardi, koji će omogućiti prihvat dvaju brodova do 12 metara dužine, odnosno ukrcaj i iskrcaj do 120 putnika s kruzera. Iako Hrvatska gospodarska komora još uvijek nema svojeg predsjednika, u novoj godini odlučila je rasteretiti svoje poduzetnike i to ukidanjem doprinosa i smanjenjem članarina za 15%. Na nedavnoj održanoj skupštini Hrvatske gospodarske komore usvojen je privremeni financijski plan za ovu godinu. Raspravljalo se i o poslovanju u komore u kojoj se predviđa ukidanje doprinosa koju su gospodarstvenici plaćali kao i linearno smanjenje članarina za 15%. Na rashodnoj strani se materijalna potrošnja smanjuje za 38%, a financijska za 30%. Prihodi koji su bili 224 milijuna iz članarina i doprinosa, će se smanjiti na 176 milijuna. Tako bi, ističe Grković, ukupno rasterećenje gospodarstva trebalo biti oko 28% ili nekih 56 milijuna kuna. Uz financijske preustroje na drugoj skupštini, koja bi trebala biti predviđena polovicom novog mjeseca, trebao bi se predložiti i natječaj za izbor novog predsjednika komore kao i novi statut. Postoji prijedlog da bi predsjednik trebao biti volonter, što još nije odlučeno. I znači donijet će se odluka o raspisivanju natječaja za novog predsjednika, da li volontera, da li profesionalca, i može doći još do nekih promjena u organizaciji komore. U svakom slučaju će se doći i do smanjenja broja radnika odlaskom u penziju ili već kako bude, koji imaju uvjete. Ipak posao predsjednika Hrvatske gospodarske komore, ističe Grković, ne bi trebao biti volonterski. Ja mislim da bi trebao biti profesionalac. Jer ako je volonter, ako radi neki drugi posao, mislim da nema dovoljno vremena za obavljati, po meni, jednu izuzetno zahtjevnu dužnost. U skladu s krizom i recesijom u kojoj se nalazi Hrvatska, Grković ističe kako Županijska gospodarska komora radi na novim projektima i aktivno priprema plan koji se još treba odobriti od središnjice za tekuću godinu. S prvim danom siječnja uspostavljen je registar neplaćenih novčanih prekršajnih kazni prema kojemu vlasnici vozila, ukoliko nisu podmirili kazne, neće moći produžiti vozačke dozvole i obaviti registraciju automobila. Kakvo je stanje na dubrovačkom području provjerili smo u stanici za tehnički pregled vozila u Gospinom polju.
Svakom građaninu koji ima neplaćene prekršajne kazne do njihova podmirenja, bit će uskraćeno produljenje registracije vozila, vozačke dozvole, dobivanje koncesije, a isto tako neće moći ni prodati automobil. Registar osoba izdan je u 6. mjesecu, a rok za plaćanje kazni bio je do prvoga dana nove godine. Svi koji se nisu očitovali i platili, oni se sad nalaze u tome registru, što znači da smo mi povezani sa centralnim serverom Ministarstva unutarnjih poslova i kod svake prijave tehničkog pregleda pri ukucavanju prometne dozvole dobijemo obavijest o toj osobi. Ukoliko se pojave osoba iz registra i stanice za tehnički pregled vozila, dužni su kontaktirati MUP ili ministarstvo te uputiti građane u policijsku postaju kako bi podmirili dugovanja za počinjene prometne prekršaje. U protivnome, oni ne mogu registrirati vozilo, ne mogu dobiti vozačke dozvole. Međutim, u slučaju da oni žele napraviti tehnički pregled, mi to možemo napraviti, ali s tim da nemaju pravo tražiti povrat para ako ga ne mogu registrirati, odnosno nisu podmirili te novčane kazne. Do sad takvih problema ističu i stanice za tehnički pregled nisu imali. Tako drastično za neplaćene kazne na svu sreću ne, ali malih usklađivanja podataka smo morali kontaktirati MUP. Nove zakonske odredbe komentirali su i vozači automobila. Izgleda da nama jedino onaj, ako moramo, onda mi činimo. Ako ne moramo, onda izbjegavamo lijevo i desno. I to je u redu. Pa ja mislim da bi to bilo u redu, ali da neće uvesti ko reda tu previše. Ukoliko ne plate kazne za prometne prekršaje, vlasnici automobila mogu čekati i zastaru koja nastupa nakon 3 godine, što se zapravo ne isplati. Inače, kazne za parkiranje izdane od strane sanitata ne utječu na ove zakonske odredbe. Nakon što su na posljednjoj prošlogodišnjoj sjednici gradskog vijeća ukinuta kulturna vijeća, grad Dubrovnik raspisao je natječaj za članove jednog kulturnog vijeća. Ono bi trebalo brojiti 7 članova, a služit će kao savjetodavno tijelo gradonačelniku i gradskoj upravi prilikom donošenja odluka vezanih uz kulturu grada. Kulturno vijeće grada Dubrovnika kao savjetodavno tijelo bi, osim ocjenjivanja programa pristiglih na natječaj javnih potreba u kulturi, služili za savjetovanje u pitanjima vezanim za strategiju razvoja kulture i kulturne politike. Isto tako, dosadašnja su vijeća trebala služiti i tome da javnost ima što veći uvid u trošenje javnog novca. Procjena je da dosadašnja kulturna vijeća sa velikim brojem članova nisu zadovoljila, nego da je bolje imati jedno tijelo koje ima manje članova, koje je lakše sazvati, i zbog toga se išlo na to da kulturno vijeće bude jedinstveno, ima 7 članova od kojih svaki član pokriva određeno područje. Na temelju pristiglih prijedloga odabrat će se po 1 član iz područja glazbene i scenske djelatnosti, muzejsko-galerijske, knjižnično-izdavačke, filmske i kinematografske, te iz područja nove medijske kulture, kulture mladih, likovne umjetnosti i zaštite i očuvanja kulturnih dobara. Pravo predlaganja imaju sve kulturne ustanove, udruge u gradu Dubrovniku, i na temelju toga će onda biti izabrano kulturno vijeće koje bi trebalo svojim savjetima pridonijeti da se donose bolje odluke. Na pitanje tko bi trebao sjediti u kulturnom vijeću grada Dubrovnika, Vekarić odgovara. Kad bih ja birao idealnu situaciju, onda bi dakako to vijeće trebalo sadržavati, odnosno imati u sebi 7 uglednih članova iz grada Dubrovnika, za svako područje po jedno, koji su se svojim dosadašnjim radom istaknuli i od kojih bi se mogli očekivati pametni savjeti, što je zapravo i cilj ovog kulturnog vijeća. Mandat vijeća bio bi 4 godine, no Vekarić ističe kako uloga vijeća samo savjetodavna, što znači da se njihovi prijedlozi mogu uvažiti ili ne, a konačnu odluku tome donosio bi sam gradonačelnik. To je vrlo teški prekršaj. Prevladavat će umjereno do pretežno oblačno, moguća i kiša. Puhat će umjereno i jako prema kraju dana i olujno jugo. I dalje iznad prosječno toplo. Jutarnja temperatura zraka kretat će se od 8 do 12, dok će dnevna dosezati do 17 stupnjeva Celzija. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u vijestima Dubrovačke televizije. Novosti možete pratiti na internet portalu dutv.hr. Do sljedećeg puta, lijep pozdrav!